Dragi gledatelji, sretan Božić i blagoslovljene blagdane želimo vam iz Oroslavlja. Kraj adventa u ovom gradu obilježilo je nekoliko zanimljivih događanja, kako za djecu, tako i za odrasle. Naša prva stanica bit će Dom kulture, gdje se održao humanitarni božićni koncert Kulturno-umjetničkog društva Sloboda i njihovih gostiju, koji su prigodnom glazbom ugrijali srca okupljene publike. Ispratili smo advent i dočekali Božić, a u Oroslavlju su to učinili na poseban način. U suradnji s gradom i turističkom zajednicom grada Oroslavlja, Kulturno-umjetničko društvo Sloboda i gostujući pjevački sastavi priredili su za sve prisutne čaroban božićni koncert. Kulturno-umjetničko društvo počelo je sa radom 1936. godine u velikom broju sekcija, i puhačkom orkestru, i folklornom tamburaškom orkestru, mješovitom pjevačkom zboru. Uz Kulturno-umjetničko društvo Sloboda nastupali su i ženski pjevački zbor Kuda Bedekovčina, mješoviti pjevački zbor Kraljevec na Sutli i muški pjevački zbor Đuro Prejec iz Desinića. Tako se javila ideja da ovaj božićni koncert postane manifestacija koja okuplja zborove Krapinsko-zagorske županije. Na području Krapinsko-zagorske županije ima jako puno pjevačkih zborova, i mješovitih, i ženskih, i malih vokalnih sastava. Znači, da to postane tradicionalno. Evo, ove godine smo to počeli, pa se nadamo da će i to nastaviti se dalje i da će postati tradicionalno. Šarena paleta što domaćih što stranih pjesama publiku nije ostavila ravnodušnom. Bilo je jako lijepo, krasno. Zborovi su bili lijepi. Pa ja sam, kako ja sam iz Gorskog Kotara, živim tu u Oroslavlju 73. Ja sam na svakom koncertu i to se meni jako dopalo mi se. Jako lijepo. Sva društva su lijepo pjevali i baš je lijepo bilo. Odlično, jako dobro. Puno lijepih izvedbi muzičkih i sve pohvale organizatoru i gradu. Iako je koncert bio u znaku božićnog slavlja, mještani Oroslavlja pokazali su da imaju veliko srce i dali cijelom događanju i humanitarnu notu. Tijekom koncerta prikupljali su se prilozi za malog Roka Bašu, koji boluje od leukemije. Eto, mi smo, s obzirom da je jedno dijete čiji roditelji su iz Oroslavlja, žive u Zagrebu, bolesno je dijete i bori se za život, ali je stvarno pravi borac, boluje od leukemije. I odlučili smo da na takav način u ovo vrijeme blagdansko, koje je vrijeme darivanja, se uključimo i mi u tu akciju i da skupimo koliko možemo. Uz duhovne i svjetovne božićne pjesme, program se iz Centra za kulturu premjestio na glavni trg i nastavio u istom humanitarnom tonu. Nakon koncerta prošetali smo do centra Oroslavlja, na čijem su se trgu okupili brojni građani. Puštanje lampiona uvijek nudi zanimljive prizore, a uz božićni ugođaj dobivaju na vrijednosti. U sljedećim minutama uživajte u prekrasnim kadrovima iz Oroslavlja. Tradicija puštanja lampiona potječe iz Kine, ali sve je popularnija i na našim prostorima. U Kini imaju naziv nebeske svijeće ili vatreni baloni i običaj je da se prije puštanja lampiona zamisli želja. U Oroslavlju su, osim za božićne želje, lampioni poletjeli i za malog Roka Bašu. Naravno da sam pustio lampion i naravno malom Roki Baši sve najbolje za Božić, novogodišnje blagdane i najviše ozdravljenja. Pa ja sam prvi puta u ovom adventu večeras ovdje, bili smo na koncertu za ovog dečkića Bašu i pustili smo lampione sa željom da ozdravi. I sad idemo malo pogledati što se događa ovdje, nismo još bili, do sad smo se zabavljali s lampionima. A u željama za ozdravljenje malog Roka mnogobrojnim se mještanima pridružio i gradonačelnik. Za simboličnih 20 kuna mogao se zapaliti i pustiti svoj lampion. Božić je takvo vrijeme da se moramo sjetiti i onih potrebitih. Nije Božić samo sjaj, između ostalog toga i jest,
ali moramo, evo, skrenuli smo pažnju na jednog hrabrog malog dječačića koji se bori protiv jedne teške bolesti i htio sam iskoristiti na neki način, ako mogu reći tu riječ, trenutak i pažnju svih da postoje i ti problemi i da svi zajedno, ako se možda družimo zajedništvu, možda nekom molitvom ili nekom energijom, kako god to neko hoće protumačiti, mislim da možemo pozitivno djelovati i na te kojima je to potrebno. Blagdanski entuzijazam u Oroslavju se ove godine posebno osjeti, jer po prvi puta mještani u svome gradu imaju pravi božićni sajam. Evo, ja mislim da je za bilo doslovno za svakog po nešto. Eto, vidite iza nas da su se potrudili svi i sa nakitom i sa turističkom ponudom koja obuhvaća i ugostiteljstvo i vidimo i bendove, udruge su bile prisutne. Evo, iz osobnog kontakta s ljudima, a pogotovo sa najmlađima, mogu reći da smo uspjeli ove godine napraviti, eto, dodatni iskorak da advent bude za sve ono što zapravo treba biti advent. Promjenu su primijetili i građani, koji za ovogodišnji advent imaju samo riječi hvale. Pa sve mi je lijepo, prekrasno je, uređen, svaka čast. Nikad nije bio ovako lijepo ove godine. Ove godine mogu reći da je jako lijepo, nikada nije bilo tako okićeno i fantastično za vidjeti. Ove godine stvarno su se potrudili sa novim gradonačelnikom, je sve nekako krenulo na bolje i ljepše i više ljudi i stvarno pravi Božić. Za bogat kulturni program u ovo blagdansko vrijeme pobrinuli su se iz turističke zajednice grada Oroslavja. Pa prijašnjeg godina smo imali božićni sajam u Oroslavlju koji je bio nažalost samo jedan dan, evo, s promjenom novog predsjednika turističke zajednice gdje se pokazao interes da se to već digne na jednu veću razinu, što evo se i pokazalo da smo obogatili prosinac od 3.12. do 24.12. sa programom petak, subota i nedjelja. Upravo je božićno vrijeme vrijeme darivanja, a ima li što ljepše nego pokloniti nekome priliku za bolji život. A čestitanja u ovo vrijeme nikada dosta, pa se i gradonačelnik Emil Gredičak priključio dobrim željama. Želim svima da uživaju u ovom Božiću, da uživaju u narednoj godini, da je bude uspješna, zdrava, sretna i eto, nadam se da se vidimo uskoro. Iako je teško povezati motocikl s djedom Božićnjakom u Oroslavju, već godinama to itekako uspijevaju. O čemu se točno radi, saznajte u sljedećim minutama. Moto Mrazovi na svojim limenim ljubimcima još su jednom dopratili djeda Mraza u Oroslavje, što je u ovom gradu dugogodišnja tradicija. Tako su 9. godinu za redom dečki iz motokluba Zagorski Orlovi svojom pojavom i poklonima odlučili razveseliti sve prisutne na glavnom gradskom trgu. I ove godine tradicionalno radimo naše motomrazove. Ne? Naši dječki su do malo prije bili u Pustodolu, u bolnici bolesne djece, odnijeli poklone, djeda Mraz je bio isto s njima gore sa motorima. I čisto to napravimo s motorima da djecu razveselimo. Najmlađe stanovnike Oroslavja oduševili su pokloni, moto mrazovi i veseli djedica koji je za njih imao same pohvale. Ho, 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 dječica u gradu Oroslavju su svake godine strašno, strašno, opasno dobra. I zato djed Mraz voli dolaziti u Oroslavje, jer tu su sve prekrasna djeca, dobra, bolja i najbolja. Svidjelo mi se, jako lijepo i svidjelo mi se dobrog djedog Mraza i bilo mi je jako super. Odlično, a kaj si sve dobio? Svoje čokolade, štapiće i bombone. Jesi sretan radi toga, jesi bio dobar ove godine? Da, bio sam cijele godine dobar. Bravo. Sviđa mi se, baš mi je lijepi cijeli program, malo je prevelika gužva, ali je do okoje. Okay. Dobila sam puno slatkiša i baš mi se sviđa sve, sve je lijepo. Sve je lijepo i... Pa, lijepe su pjesme i to.
Djeda Mraz, kaj ti je se donio? Krokće, čokoladu, smokće i tako. Jesi bio dobar ove godine? Aha, da. Znači puna je čizmica poklon. Dobio sam poklon i jako mi se sviđa što smo dobili poklone svi. Ovi Deda Mrazovi na motorima. I isto su super. A mi je prvu godinu da sam vidio motromaze, mraze. Što si sve dobila? Slatkiše. Znači, bila si dobra ove godine. Da. Djeda Mraz, super. A dobila baš i ne znam. Nisi baš zadovoljna poklon? Jesam. Bravo. Jesi bila dobra ove godine? Jesam. Zato si i dobila toliko poklon? Da. Svidilo mi se, da. Ovi motoristi, Djeda Mrazovi na motorima, kak ti se to dobro? Isto jako. Samo polako i svi će doći na red i ovi mali plačljivi koji pokraj one staze za snijeg. Prepun gradski trg bio je dokaz uspješnosti ove manifestacije. Mogu reći da ove godine u principu najljepše do sad kad sam bil. Prošle godine nisam bil, ali recimo do sad mi se čini što se organizacija sami tiče svega da je ono najljepše napravljeno i sad ono čuje se svaku večer nekakva pjesma, tako malo ovo ono, tako da mislim da je zbilja okej, okay, u redu. Evo, još vaše ciljeno ime? Stjepan, evo, i meni ime dan skoro još. Jako veselo za djecu, stvarno, evo, oduševljeni su, hvala, super. A činjenica, evo, da se okupilo isto volko ljudi na trgu u pravom božićnom ugođaju, jel vas to veseli? Pa lijepo je, zato jer je i trg je lijepo okićen i subota i svi su doma, pa je lijepo provesti, toplo je, ugodno. Lijepo je, lijepo je. I za klince i za odrasle. Klince i za odrasle. Lijepo je, predstava sve u redu. Ovo je prekrasno, konačno se nešto događa, ovako okupljanje, ovako jer su pokloni iz donacija, tak da je pohvalno, djeca su sretna, organizacija na vrhuncu, s tim da moram spomenuti naše orlove i orlice koje su definitivno na nivou, odradili su to, bili su prvo u Pustodolu, tak da su obilazili, stvarno je prekrasno, mislim da je pokazuje ova masa ljudi koja je došla. Podržavamo to, prekrasno je, više takvi da je svaki drugi dan Božić, bilo bi okej. Okay. Ova akcija nije jedina ovakvog tipa jer je motoklub Zagorski Orlovi poznat po svom humanitarnom radu. Prije neki dan bili smo u Klači, kupili smo jedan aparatić ovoga za djecu bolesnu tamo u Klajčevoj, ne znam kako se zove aparat, to je stručan naziv. Evo, to je jedna stvar, pa onda smo bili koju godinu prije u Krapinskima bolnici isto. Evo, a 2014. imali smo veliku jednu akciju na kojoj smo prikupljali za poplavljanje dole u Posavini. Znači, što smo sve tu prikupili, mi smo sami vozili jedno par puta sa kamionima i kombijima u suradnji sa našim DVD-om, s dečkima iz DVD-a. I ovoga, dole smo stvarno od prvih dana dok je bila još voda po mjestima, po selima, čancima smo čak ljudima vozili kruh, vodu i ono najosnovnije stvari za preživjeti. A kasnije kad se voda povukla, mi smo ovoga od sanitarnih stvari, za higijenu, prehrambenih stvari, znači sve što smo mogli prikupiti od donacija, mi smo vozili direktno dole njima. Za sljedeći jubilarni 10. posjet Motomrazova treba će pričekati Božić 2018. Dobra djeca iz Oroslavja s nestrpljenjem će čekati taj trenutak i ponovni susret s djedicom i ovom motoriziranom ekipom velikog srca. Valje
paljenje adventske svijeće najčešće se zbiva u obiteljskom okruženju. No mještani Oroslavlja učinili su to zajednički na svom Orotrgu. Za atmosferu se pobrinio zbor Zvijezde mira, koje su unijele dodatan mir Božiću u Oroslavlju. Ovime ćemo završiti našu specijalnu emisiju i još vam jednom poželjeti blagoslovljen Božić i sretnu Novu godinu. Zadnji dan Božićnog sajma na glavnom trgu u Oroslavlju započeo je pjesmom i predajem Betlehemskog svjetla koje je u Hrvatsku doputovalo iz Austrije. Zbor Zvijezde mira uljepšao je događanje, a unatoč nešto manjem broju ljudi, blagdanskog ugođaja nije nedostajalo. Evo danas je veliki zbor kojim ja sviram pripremio par pjesama, malo božićnih, malo iz došašća, kako bi uljepšali ovo događanje u Oroslavlju. Prvo, iznenađen sam što je uopće se nešto takvo ovdje upriličilo. I to u jednoj mjeri koja malo, barem u pokušaju, barem ne možemo se uvijek najljepše izvesti, nije toliko, da kažemo, vašar, buka i to, nego da se nekako upriliče ljudi, sastanu ovdje na trgu. Ljudi su danas, evo, zaokupljeni, već znamo, tu su pečeni kolače i tako dalje, kako to ima kod kuće, tako da evo i ovaj broj je za mene iznimno veliki, cijenim tu dobru namjeru ljudi koji su se htjeli ovdje podružiti i za današnji dan. Badnjak je i u ovom gradu tradicionalno bio obilježen dijeljenjem besplatnih ribljih jela, u ovom slučaju fiš paprikaša. Porcija je bilo dovoljno, za što se pobrinuo športski ribički klub Klen iz Oroslavlja. Čak smo prije dva dana malo primijetili da bi možda mogla biti koja porcija manje, pa smo još ono brzo nazvali koga se može, još dodatno ljude i ribe, tako da evo ja mislim da će biti dovoljno. Mi smo se odozvali, evo vidite, i pomagači dobri, imamo 60 kg riba, sve ukupno. Imamo soma, smuđa, šarana, omura, plus mirodje, ne? I nadamo se da je jako dobar. Vidi se iz priloženog. Znači, počeli ste već dijeliti, što kažu ljudi? Pa, prezadovoljni, vjerojatno samo još došli, pa još, ne. Iako je teško pogoditi fiš za svačiji ukus, Oroslavčani su ipak zadovoljno slistili svoje porcije. Kakav je vama bio fiš? Bio je dobar, ali slavonski je malo ljuči. Ali sve jedno ste zadovoljni? Pa, čujte, u ovo zimsko vrijeme nešto toplog uvijek je dobro za pojesti. Odličan, fini, ribe dosta, mesa, nije preljud, kak treba biti. A ribiče je uvijek dobro upitati za tajnu vrhunskog fiša. Prvo je volja, drugo, dobra riba, evo to mnogi znaju da smuć, sum, štukajt nismo uspjeli uloviti ili nabaviti, neko bi rekli. Šaro namor, to je vrhunska riba, tada to nema da nema, ne. I dobra paprika, ne, crvena, domaća. Ne. Blagdanski ručak ne bi bio potpun bez dobre kapljice, pa su se u manifestaciju uključili i vinogradari, koji su sugrađane počastili čajem i domaćim vinom. Mi se svaki put kad je potreba uključimo našim proizvodom, malo, mi damo vino, počastimo malo sudionike, bilo koje manifestacije koje organizira grad. Ovogodišnji božićni sajam u Oroslavlju prvi je puta organiziran u većem opsegu nego ikad prije. Organizatori iz grada zadovoljni su ovogodišnjim programom i odazivom. Jesam, iznimno sam zadovoljan i zahvaljujem svima koji su došli kroz ova tri tjedna ovdje i svojim prisustvom uveličili zapravo ovu manifestaciju za koju želim da ova prva godina od na ovaj način na trgu. I želim da i u budućnosti i narednih godina bude i još više i širije i posjećena i da te dobre vibracije koje advent u svima nama budi da budu i još šire nego ove godine. Iznimno sam zadovoljan. Hvala svima. I posjetitelji su pozdravili inicijativu grada da ove godine proširi adventski program u Oroslavlju. Pa mislim da je bila dobra ideja, dobar projekat koji evo se, ove godine je prvi put, nadam se da bude se iduće godine još malo povećalo i da bude kroz godine zaživjelo malo bolje. Dobro je, u drugim gradovima ja možda imamo ni toliko. Dobro je, dobro je. Mislite lijepo da nas je vrijeme poslužilo, da je stvarno nam je lijepo i ugodno i super je. Znači sljedećih godina ćete dolaziti? Kako ne bi, samo ako dozvole kondicija. Gradonačelnik je ove godine pripremio jako puno novih stvari u Oroslavlju.
baš događa se puno stvari i sviđa mi se i vidim da su ljudi svake nedjelje sve više i više počeli dolaziti, tako da sviđa mi se i nadam se da će sljedeće godine biti bolje. Grad se iskazalo ove godine, samo me iznenađuje dosta mali odaziv ljudi na večer i to me i žalosti. E, inače je super. Mislite da je to zato kad je prva godina, možda bude kasnije? Još nisu ljudi niti naučeni, aj malo je bilo hladno ove dane, ali kad se priviknu onda bude bolje. U protekla tri tjedna građani Oroslavja uživali su u koncertima, nastupima te programu za male i velike. Gradonačelnik naglašava kako bi sljedeće godine voljeli organizirati još dodatnih blagdanskih aktivnosti u sklopu Božićnog sajma. Htio bi još malo potpuniti ponudu, da, evo, recimo možda nekako klizalište ili nekako sanjkalište, vidjet ćemo. Ove godine nam baš nije vrijeme išlo u prilog, nije bilo, evo, moram reći da i to dosta košta, pa se nadam možda i nekim sponzorima, ali mi smo morali od nečega krenuti, tako da, evo, pozivam sve ljude dobre volje, široka srca, da se sljedeće godine malo prije sjednemo i dogovorimo da svima nama bude možda još za zericu bolje. Blagdanski ugođaj tako je razveselio stanovnike ovog malog grada. A sigurno je da će i narednih godina u Oroslavju biti jednako veselo.